sve bi pozdravio, nikog ne bi posebno isticao, sve prisutne, znači pozdravljam. Prvo bi se obratio Vladi Marišiću, pošto je on prvi izašao. Moje mišljenje, Vlado, nisu vas izdali Hamza i taj drugi, nego su vas navukli na tanak led da nesvjesno slomite HVO. To je moje mišljenje o Hamzi Krkaliću i toj drugoj osobi. Grbavac. Pitao za rezoluciju koliko od 70%, pitam te, znači od 70% potpisa i pečata što tvrdiš da imaš za rezoluciju branitelja, koliko tu ima, znači, potpisa branitelja HVO-a? Pa dobro, naravno da ćete mi odgovoriti kako nema, jer kasnije ću vam naići na drugu temu, razlog zašto nema HVO branitelja. Naravno, i eto vam dokaza o tankom ledu što se tiče, što sam malo prije rekao, kako vas je navukao na tanak led. Ovo je rušenje najviše HVO-a. Što se tiče HNS odbora za branitelje, fino sam vam na odboru rekao, ovo je Hrvatski narodni sabor i pokazao sam vam zaleđinu gdje piše Hrvatski narodni sabor. Nije mešoviti jer ste se grlili s armijom BiH, sa njihovim zastavama. Nažalost, armija BiH i HVO imamo mnoge žrtve jedni između drugih, pa je za mene to sramota da bi tako se nastupalo i da taka udruga bude u odboru za branitelje pri HNS-u, i zato sam vam pokazao onu zaleđenu na zidu da je ono Hrvatski narodni sabor. Ali neću dalje o tome. Znate dalje šta je dobro bilo, pošto danas nije tema toga. Što se tiče Županije Zapadno-Hercegovačke, njene četiri općine, ja koliko znam, podržavaju sve četiri općine. Županija, Ministarstvo branitelja, Skupština, bilo ko od branitelja da se obrati u našoj županiji od tih institucija u četiri općine. Znači, svaka općina, županija, svi pomažu braniteljima, pa bili to branitelji u težoj životnoj situaciji, ovisi u kojoj su se našli, ali sluha imaju i razumijevanja u svemu za branitelje. Ja znam da im pomažu, vodim ovu udrugu, evo, 14. godinu. A neki dan na HNS-u, kad smo bili prije dva tjedna, ne mogu se sad sjeti tačno datuma, naša županija jedina od svih županija u Federaciji Bosne i Hercegovine je odlučila da će odvojiti dio sredstava da se potpomogne zaboravljenim ili razvojačenim braniteljima koji nemaju nikakva primanja. Znači, jedina naša županija je odlučila da će pripomoći u toj svrhi populacije branitelja. Moje mišljenje, kako ipak prema drugima, imamo nekog sluha za branitelje kao županija. A što kažem prema drugima, to mislim na druge županije u Federaciji Bosne i Hercegovine. Šta je u Bosni i Hercegovini? Branitelje financira Federacija Bosne i Hercegovine. Prema tome, moje mišljenje o problemu financiranja je od kad je napravljen jedan fond za dvije vojske. Jer HVO da ima onaj dio iz ugovora fonda koji je dogovoren, mogli bi se svi branitelji zbrinuti kako tako. Jer od kad je taj jedan fond, nas HVO uništiše. A to nije ništa šta će uraditi u budućnosti. Jer je već HVO satran sa omjerom. Jer je fond dogovoren 1:2,3. A sad je preko 1:12.
ako čak nije i više, a bit će 1:30 ako ovako ostane. Pa prema tome moje mišljenje je da je greška napravljena kad je potpisano, ne znam ko je potpisao, ko je to uradio, ali se može naći vjerovatno i imam dokaz, argumentiran, da se ne drže omjera kao što je dogovoren. Kao i vi svi što poznate tu situaciju ko se bavi s populacijom branitelja i oda da rješava problematiku branitelja dok je došao taj omjer. O HNS-u sam vam rekao svoje mišljenje i mi kao udruga muku mučimo, ali to ćemo riješiti na svoj način, ali nećemo ovako moći dugo jer najugroženija kategorija branitelja smatram da su to branitelji oboljeli od PTSP-a. Jer ko to nije doživio ili nema bolest u kući, on pojma nema šta je to. Jer tu cijela kuća pati, čak i unučar tih branitelja će patiti. Samo primjer da je hrvatski branitelja diglo preko 4000 ruku na sebe, što znači izvršilo suicid. Šta je to nego PTSP i oboljenje od posljedica rata? Nisu to uradili ni od dragosti ili što im je bilo dobro u životu. Da ne dužim, smatram da smo najugroženija populacija što se tiče branitelja koji su proistekli iz Domovinskog rata. Sad bi se još obratio gospodinu Jozi Miličeviću. Jozo, vi ste izrekli da zastupate udruge, braniteljske udruge u Županiji Zapadno-Hercegovačkoj. Svaćam, za mene znači Jozo Miličević zastupa udruge samo danas da ne bi neko pogrešno shvatio. Jer PTSP udrugu što su zastupali još uvijek iza leđa zastupaju neki iz HNS-a. Iza naših leđa, o tom neću sad ovdje, jer nije mjesto ni vrijeme, a to je problematika naše udruge s kojom ne želim izlaziti trenutno u neke velike sad polemike, pošto će nekim ovdje ljudima koji nisu u tim vodama i u tom toku biti nejasno puno stvari. Prema tome, shvatam ovaj dan da će podržati branitelje i ne bi dužio, znači više, sve bi vas fino pozdravio, branitelje podržavam kao što mislim da će ih i većina podržati. Hvala vam, to bi bilo.